Prigodnim tradicionalnim programom Da se ne zaboravi, Dubrovčani utorak obilježavaju 33 godine od početka srpsko-crnogorske agresije na Dubrovnik i jug Hrvatske u Domovinskom ratu. 1. listopada 1991. točno u 6 sati 1. dana listopada 1991. više od 13.000 pripadnika Jugoslavenske vojske uz pomoć srpskih i crnogorskih rezervista napali su s kopna, mora i zraka područje Dubrovnika i jug Hrvatske. Među neprijateljskim snagama bili su pripadnici Užičkog, Podgoričkog i Mostarskog korpusa te 9. vojno-pomorskog sektora Boka. Uz značajnu potporu zrakoplovstva više od 120 teških topničkih oružja, oko 100 tenkova te 50 oklopnih transportera. Brojnoj i dobro naoružanoj agresorskoj vojnoj sili na crti obrane dugoj više od 200 km suprotstavilo se 750 slabo naoružanih hrvatskih branitelja, pripadnika postrojba Dubrovačkog ZNG-a, policije te dragovoljaca iz sastava teritorijalne obrane. Već prvoga dana Dubrovnik je ostao bez struje i vode, a s ciljem potpune informativne blokade agresor je zrakoplovima raketirao zgradu Centra za obavješćivanje te repetitor i relene Srđu, čime su prekinute telefonske i oštećene radijske veze. Prve granate ispaljene su iz topova JNA i rezervista Hercegovačkog korpusa s položaja oko Trebinja pale su na uže Dubrovačko područje, naselja Bosanku na brdu Srđ i Mokošicu. Samo u prvom tjednu listopada poginulo je 27, a ranjeno 100 dubrovačkih branitelja i civila. Već 5. listopada srpsko-crnogorski agresor zauzeo je Konavle i Slano i tako presjekao i posljednju kopnenu vezu s ostatkom Hrvatske. Do kraja listopada izbilo je na same prilaze gradu u kojem je bez struje, vode i redovite opskrbe hranom ostalo 50.000 ljudi. Hrabri dubrovački branitelji uspjeli su spriječiti ulazak srpsko-crnogorskih postrojbi u grad i učvrstili crtu obrane. Najteže dane u svojoj višestoljetnoj povijesti Dubrovnik je pretrpio u studenome i prosincu 1991. od 8. do 14. studenog te 6. prosinca na blagdan Svetoga Nikole. U jakim napadima na grad je palo više od 5.000 topničkih projektila, a u napadu 6. prosinca više od 600 ih je palo na dubrovačku povijesnu jezgru. Uništeni su brojni spomenici kulture. 9 zgrada potpuno izgorjelo, 461 zgrada pretrpjela je teža oštećenja, 45 projektila palo je na Stradun. Tijekom srpsko-crnogorske agresije na dubrovačko područje poginula su 184 branitelja i 92 civila, a ranjeno je više od 1500 osoba. U srpskim koncentracijskim logorima bile su zatočene 423 osobe, a bilo je više od 33.000 prognanih i izbjelih. Na području od Stona do Konavla ispaljeno je 2127 kuća, kao i zaštićeni skoro 500 godina star arboretum u Trstenom. Bez krova nad glavom ostao je 7771 stanovnik dubrovačkog područja, a ono što nije spaljeno i uništeno, opljačkano je.